Liječimo odlazak hrvatske mladosti van granica lijepe naše. Vratimo oduzeti ponos i dostojanstvo hrvatskom čovjeku. S Bogom uhljebima! Zgazili su nam ponos i dostojanstvo. Nemojmo dozvoliti da se to isto dogodi i našoj djeci. Vratimo ponos i dostojanstvo naših prosvjetnih i zdravstvenih djelatnika. Ja želim živjeti i raditi u mojoj, našoj domovini Hrvatskoj na ponos nama i našoj djeci. Smanjiti poreze i ukinuti paraporezna davanja. Stvari nisu onakve kakve jesu zato što to moraju biti. Zato 8. studenog uključimo se svi jer smo svi inicijatori, kreatori i sudionici procesa. Želimo mijenjati Hrvatsku. Zato izađite na izbore. Ako vam je dosta skupe države i rastrošnih političara, ako vam je dosta pljačke i korupcije, ako želite živjeti u uređenoj Hrvatskoj, baš zato izađite na izbore. Ako želite živjeti u uređenoj Hrvatskoj, birajte moralne, poštene, prave ljude na pravi mjestu. Vratimo ponos i dostojanstvo obespravljenim hrvatskim braniteljima. MOST nezavisnih lista za pravnu državu i učinkovit pravosudni sustav. Mi nezavisni političari, praktičari, nasljeđivali smo svoje općine i gradove kao financijske provalije. Izvlačili ih iz bankrota. Želimo to učiniti i sa Hrvatskom.